Sì, grazie Presidente. Poštovani gospodine povjereniče, možda smo svi zajedno imali veću ambiciju nego što smo postigli, ali ja mislim da smo napravili odličan rezultat. Znam da je bilo i ambicioznih ideja, htjeli smo ići i korake naprijed, ali mislim da smo napravili odlučne i odlične poteze kada smo na nizu trijaloga napokon uskladili ovaj izvještaj i moram reći da sam prvi puta sudjelovao u jednom takvom trijalogu i radovalo me to što smo zajedno sa gospodinom Hojzligom, ostalim izvjestiteljima u sjeni i sa vašim suradnicima, gospodine povjereniče, napravili dobar dokument. Ja mislim da treba istaknuti tri principa. Harmonizacija, standardizacija i pojednostavljenje procedura. To ide u korist poljoprivrednih proizvođača, to ide u korist potrošača. Naravno da danas, kada govorimo o 27 milijardi eura tržišta koje bioproizvode imaju, svi smo svjesni koliko je to veliko i svi smo svjesni da će to tržište samo rasti. 125% je poraslo u zadnjih 10 godina. Dakle, imamo ispred sebe zaista veliku odgovornost da ono što će značiti budućnost europske poljoprivrede pretvorimo u nešto što će biti naš zajednički uspjeh. Gospodine povjereniče, ja mislim da je upravo bioproizvodnja, a dodat ću još nešto, i zemljopisno podrijetlo, nešto što treba biti jedan od stupova zajedničke poljoprivredne politike u budućnosti, jer tu vidim najjaču moguću konkurentnost europske poljoprivrede upravo u bioproizvodnji i u proizvodnji proizvoda sa zaštićenim porijeklom. Tu vidim našu šansu na svjetskom tržištu i zato podržavamo ovaj izvještaj i ALDE će glasati za ovaj izvještaj.